Dragi članovi Udruge invalida rada Zagreba, drago mi je što smo s vama ponovno u ovo predbožićno vrijeme. Drago nam je isto što surađujemo sa Udrugom invalida rada Zagreba u ovom projektu preko Udruge Spekulum. Danas želim govoriti malo o ljubavi. Ljubav zapravo, kaže se da za sreću zapravo je potrebno jako malo. Za sreću je potrebno da nekoga volimo, za sreću je potrebno da nešto radimo. Ne moramo za to niti biti plaćeni, jer sreća dolazi u tome da nešto radimo za nekoga, da pomažemo nekome, da darujemo svoje talente i tako dalje. Možemo nekome odnijeti neku čokoladu, možemo nekoga nazvati, možemo nekoga ugostiti, napraviti mu ručak, sve je to neki rad. Znači, treća stvar, za sreću je potrebno nečemu se nadati. Mi smo danas govorimo zapravo o ljubav, nekoga voljeti, znači to je jedan put prema sreći. Voljeti drugoga, to ne znači od njega tražiti nešto, to ne znači voljeti u njemu nešto što on ima, neke njegove osobine ili samo recimo njegovu materijalnu stanje ili što ima on, duševne neke karakteristike. Voljeti drugoga zapravo znači voljeti ga onako kakav on jest, zato što je jedinstven i neponovljiv, jer znate da nitko nema kopije na ovome svijetu. Nikada nije bilo osobe koja je ista kao vi. Nikada od postanka čovječanstva, od postanka svijeta, nikada nije bilo osobe takva kakvi ste vi. I nikada i neće niti biti. Zato prepoznati jednu osobu po onome što ona jest, po onome što ona jest u sebi, tako jedinstvena, neponovljiva, prepoznati njegove vrijednosti, prepoznati je kao takvu, je ljubav zapravo. A za ljubav ono što je možda drugačiji jedan logoterapijski pristup od drugih pristupa zapravo, za ljubav nije tjelesni nagon, ljubav nije samo tjelesni nagon, ljubav nisu samo osjećaji, ljubav je odluka, ljubav je naš izbor. I za tu ljubav mi se odlučujemo. Znači mi, bez obzira jesmo li sami ili smo u partnerskim odnosima, mi se možemo odlučiti da ćemo jednu osobu voljeti. Da ćemo je voljeti i da želimo za nju sve najbolje. I da je želimo činiti za nju dobre stvari, da je želimo sve dobro, da je želimo usrećiti. I zato možda pred ovo božićno vrijeme, blagdansko vrijeme, za one koji ne slave Božić, znači razmislimo malo o tome. Ima li nešto što ja mogu učiniti za osobu s kojom živi ili koju susrećem? Bio to ako imam suprugu, ako imam djecu, ako imam unuke, ako imam susjede, ako živim sama, ako sam na poslu, ako imam kolege na poslu, ako imam, neke prijatelje. Što ja mogu učiniti ovaj Božić, a da kod njih izazove jedan osmijeh. Barem to. Za prvi korak to. I nešto malo. Sada je vrijeme kupovanja i tako dalje. Ne izazivaju svi pokloni osmijehe, to znamo. Ali razmislimo dobro za sve one ljude koje mi volimo, kažemo da volimo. Što bismo im mogli učiniti mi od sebe, učiniti, a da kod njih izazove jedan osmijeh. Evo, to bih htjela i za sebe, to bih htjela i za vas, to bih željela za vas, jer to je naša sreća. Zapravo nije sretan čovjek onaj koji je voljen, nego je čovjek sretan onda kada voli. Nekada ta naša ljubav nije uzvraćena, ali to ne mora značiti da mi nismo obogaćeni, jer samim time kada mi volimo drugoga i činimo nešto
dobro za drugoga, mi smo ti koji se obogaćujemo, mi smo ti koji smo sretni. Hvala vam.